Evo, ovo je takozvani Koning display, znači tu se odigrava sve. Uh-huh. Ovdje imamo timun, ovdje imamo naprijed nazad manicu, koja isto se može tamo pokrenuti. Uh-huh. I ovdje su sve nekako najpreglednije stvari koje moramo u svakom momentu. Da, je kad se pokrene. Ovo su elektronske karte, znači ono što ste vidjeli tamo papirnato, uh-huh, ovdje, to je zapravo u elektronskom obliku ovdje. Puno lakše za... Imamo brod ovdje, uh-huh, i onda mi točno vidimo gdje se nalazimo i puno lakše danas nima nego što nam je bilo prije 25 godina na moru. Uh-huh. A ovo je radar, je li tako? Ovo je radar, tako je. A i to su i tankeri, znači... Tako, ja mogu pustiti tu bilo koji brod da mu sječe, da mu ide kontra, mm-hmm, njega, da ide s njime. Mogu staviti čovjeka umore, da je polo čovjek umore, pa moraju oni spašavati. Možemo staviti požar na brodu, možemo staviti... Kao svako stvarno stanje ko se događa na brodu, mi možemo staviti simulaciju. Uh-huh. Možemo staviti snijeg, možemo staviti kišu. Možemo. Imamo 10 područja i 10 brodova. Čekaj, ja sad izbjegnem. Tako je. E sad, automatski ovdje ide brod. Uh-huh. Ovo je smost taj slika. Uh-huh. I sad bi mi trebali ovako poći, recimo, na trag. Recimo, brzina je 3,5 milje, prilike. Tako je. A ima i gore, isto gore brzina 3, njegov smjer, vjetar. E sad ovdje malo isto previše, pa ovdje. On se neće uspjeti izvući u samom kraju. Jer ja njima nikad ne dam ovako valove da su u luci, jer oni bi se sudarili. Kad smo natvorili, moram da pusti malo da vide kako još može izgledati. Evo, recimo, on je lijepo se okreće i sad natrag mi možemo ovako naprijed okrenuti timun lijevo i sad ćemo lagano izići iz luke. Naravno, da se ovdje može ima vizualizacija, pa onda ove dvije lijevo i desno. Možemo gledati što se događa lijevo, uh-huh, a onda možemo gledati što se događa i desno od nas. No. Nemamo toliku širinu preview, ali na taj način možemo